se zapravo suština može svesti na to da praktički će se gore plato snabdijevati vodom izravno iz našeg vodoopskrbnog sustava, a trebalo je biti zapravo to drugačije nekako riješeno. Ono čega je nas strah jest da sada će se praktički ovim županijskim izmjenama, odnosno županijskog plana, na neki način potvrditi ono što je izdato tom lokacijskom dozvolom, što bi zapravo značilo da mi pogodujemo i legaliziramo stvari koje su bile nezakonito izmijenjene.